Drugovi i drugarice, okupili smo se danas ovdje kako bi proslavili Dan armije. A budući da su Tito i Tuđman mrtvi, a ni ja se ne osjećam baš najbolje, vrijeme je da porazgovaramo o budućnosti naše armije. Dobar dan, gospodo, očekujemo vas s nestrpljenjem. Sjednite. Sjednite. Sjedimo! Otaci vi? Kapetane Bordure, pizdava materina. Pizdava materina! Te priječi da ubiješ cijelu njegovu obitelj i da preuzmemo njegov položaj. Majko i vi me vrijeđate i ovoga ćete časa završiti na tavi. Nesretni vjerniče, ako ja završim na tavi. Pa ko bi ti krpao kvadranturu? Aj si ja? Pa što onda? Nemam li ja dupe kao i svi ostali? Na tvom mjestu ja bi se potrudila da to dupe smjestimo na prijestolje. Jao! U pomoć! Branimo se! Nesrećan! Jao! U pomoć! Branimo se! Nesrećan! Srčku mi povinom tijela, Ahileja pelaju sina, pogubnu koja do sada, a hecima 1000 jada. Karta na pregled. Doveo sam ga ovdje. Idite. Idem. Šta je, ustrali smo se, a? Ja sam vas smatrao siromaškom. Za nekoliko dana, molit ću lijepo, ja ću vladati Hadom. Si sam kad je sve, trulo čorbe sjeti se, oko glede sada pojeo je se. People must trust us.